Na terenu hitne službe, policija, vatrogasci, jedna osoba smrtno stradala. Rezime je to više prometnih nesreća koje su se dogodile za vikend na autocesti A3, i to kod Zadubravlja i Nove Gradiške, a sam očevid završen je. Utvrđeno je da se dogodilo 9 prometnih nesreća, od toga 2 s ozlijeđenim osobama, odnosno s jednom poginulom osobom, i 7 prometnih nesreća s materijalnom štetom. U ovim prometnim nesrećama 11 osoba je ozlijeđeno, od toga 2 osobe teško, koje su zbrinute u bolnici u Novoj Gradiški. U svim nesrećama ukupno su sudjelovala 22 vozila, 14 osobnih automobila, 7 teretnih te jedan autobus 14 putnika. Prekršitelje koji su izazvali prometne nesreće s materijalnom štetom sada slijede sankcije. Dakle, uručeni su im prekršajni nalozi zbog prekršaja iz Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Što se tiče prometne nesreće s poginulom osobom i 2 osobe koje su teško ozlijeđene, policijski službenici nastavljaju daljnji rad, kriminalističko istraživanje nad 40-godišnjim vozačem teretnog automobila i dvojicom vozača osobnih automobila u dobi od 56 i 41 godinu. Ukupno se za vikend na našim prometnicama dogodilo 20 nesreća. Evidentirana su i 3 slučaja remećenja javnog reda i mira, te je zabilježeno 20 kaznenih djela. Za vikend prilikom kontrole ulaska u Hrvatsku utvrđeno je i djelo krivotvorenja dokumenata. Pritom je 62-godišnji putnik iz autobusa prilikom provjere dokumenata policijskim službenicima na uvid dao dozvolu boravka Francuske. Posumnjali su, dakle, policajci da se radi o krivotvorini, što je i potvrđeno daljnjim kriminalističkim istraživanjem. Utvrđeno je da je 62-godišnjak na području Turske za 700 eura nabavio dozvolu boravka Francuske, sa kojom je namjeravao ući u Republiku Hrvatsku. 2 osobe uhićene su zbog optužbi za tešku krađu, a policijski službenici imali su posla i s prijevarama. Naime, 41-godišnjak u suradnji s još jednom osobom dao je oglas o prodaji mobitela, a na što su se javile 3 osobe. Prevareni su shvatili nakon što su kupili mobitele da to zapravo nisu mobiteli koji su oni kupili, jer se radi o tome da oni ne odgovaraju specifikacijama proizvođača. Također protiv 41-godišnjaka policija podnosi posebno izvješće kao dopunu kaznenoj prijavi. U tjednim prometnim aktivnostima zabilježeno je 375 prometnih prekršaja. Od toga je 132 prekršaja nepropisnih brzina, 63 prekršaja nekorištenja zaštitnog sigurnosnog pojasa, 26 prekršaja korištenja mobitela tijekom vožnje na nepropisan način i 19 prekršaja upravljanja pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija alkohola iznosila je 2,23 promila, a brzina u naselju 111 km na sat. Prometni policajci zaustavili su i 22-godišnjaka, za kojeg se utvrdilo da je recidivist. Dakle, u Trnjanima su izmjerili nepropisnu brzinu od 82 km na sat. Isto tako, 22-godišnjak je imao zabranu upravljanja vozilom B kategorije. Od njega su policijski službenici privremeno oduzeli osobni automobil, zadržan je u policiji do nastavka, dakle, daljnjeg postupanja, predan je uz optužni prijedlog u općinski sud koji mu je izrekao sankciju, dakle radi se o novčanoj kazni od 130 eura i kaznom zatvora od 60 dana. A iz policije ističu kako će i u narednim danima nastaviti s pojačanom kontrolom prometa, te zbog nadolazeće promjene vremena sve vozače pozivaju na oprez.